Završio je Women's Weekend. Na samoj završnici u Muzeju moderne i suvremene umjetnosti sudjelovale i poznate novinarke i aktivistice koje se bore za promjene u društvu. U Opatiji se gradi garaža Gorovo. Projekt težak gotovo 5 milijuna eura imat će 221 parkirno mjesto na 4 etaže. U Rijeci predstavljena sveučilišta, ljetni jezični kampovi i privatne srednje škole iz Nizozemske, Finske, Švicarske, Austrije, Belgije i Sjedinjenih Američkih Država. Robotičari gimnazije Andrije Mohorovičića jedini hrvatski predstavnici na prestižnom međunarodnom natjecanju koje će se u travnju održati u Njujorku. Sutra na Kvarneru promjenjivo i nestabilno, mogući poslijepodnevni pljuskovi s grmljavinom. Prema kraju dana jačat će jugo. One pomiču planine, one su novinarke i aktivistice, a pogledi za javnog života otkrile su na panelu Women's Weekend sinoć u Muzeju moderne i suvremene umjetnosti Rijeka. Svoju motivaciju otkrila nam je i urednica i voditeljica Mojmira Pastorčić. Motivirate to što želiš da stvari budu bolje. Želiš da živimo u državi i u društvu koje je pravedno, gdje ljudi pošteno zarađuju, gdje se cijeni talent i izvrsnost, gdje nije najvažnije imati love, svakoga potkupiti, zamračiti, prevariti. Posao koji radi nije jednostavan i lagan, priznaje Pastorčić. Sam ja uvijek pod stresom i zapravo ne znam da li se s njim znam dobro nositi. No, uz dobar tim ljudi sve je lakše, a mladima poručuje. Da ne rade stvari onako kako rade svi drugi, nego da rade po vlastitoj savjesti onako kako misle da treba. Ako si novinar, trebaš govoriti vlastitim rečenicama, ne izražavati se u floskulama. Trebaš se boriti za stvari koje misliš da se treba raditi, a ne samo raditi ono što rade drugi. Brojne prepreke, ali i uspjehe doživjele su i novinarke Danka Derifa i Žaklina Tatalović. Budem umorna, dođe neki zamor, ali zapravo... Mislim, ne mogu odustati, naprosto nema to smisla. Ipak, desi se s vremena na vrijeme neke situacije koje ti daju motivaciju da nastaviš dalje. Vidiš da se stvari mogu promijeniti. To targetiranje na ozbiljnu stvar može biti vrlo opasno. Mi smo neko kod ove svakodnevne prijetnje, društvenim mrežama, mailovima i mora se biti obazriv vrlo u takvim situacijama. Ali to je nešto što mi još dodatno motiviše. Na panelu Mom, I'm a Rich Woman nazvan po odgovoru pjevačice Cher svojoj majci koja je rekla da bi se trebala bogato udati, iskustvo je podijelila poduzetnica i pjevačica Maja Šuput. Prvo bi trebala biti sposobna za ono s čim se misli baviti, odnosno talentirana, jer topla voda je već izmišljena, više manje sve postoji. Osim ako nemate baš nešto što nigdje ne postoji na svijetu, a naprosto ono, uspjeh te motivira za novi uspjeh. Vremena se mijenjaju. U posljednjih 10 godina žene su postigle nevjerojatne uspjehe. Uspješna žena danas je najnormalnija pojava, istaknula je Šuput. U Opatiji je započela izgradnja garaže Gorovo, kapitalni projekt koji će u dobroj mjeri riješiti pitanje nedostatka parkirnih mjesta u središtu Opatije. Na 3 podzemne i 1 nadzemnoj etaži garaža će imati 221 parkirno mjesto sa sportskim igralištem na krovu. Radovi za sada idu stvarno dobrom dinamikom i nas je ugodno iznenadilo kako to u početku ide relativno brzo. A inače radi se o investiciji vrijednoj 4.900.000 eura na mjestu gdje je do nedavno bilo parkiralište za 70 vozila. Radit će se garaža sa 4 etaže. Problem nedostatka parkirnih mjesta u Opatiji posebno je izražen u ljetnim mjesecima kada stanovnici centra teško pronalaze slobodno mjesto ispred svojih domova. Izgradnjom garaže i ovaj će problem biti u dobroj mjeri riješen. Što nama to omogućava? Omogućava nam da određene ovdje ulice u neposrednoj blizini osiguramo isključivo za stanovnike grada Opatije, ovog područja grada Opatije, i da to bude zona rezervirana isključivo za njih. U garaži će biti 13 parkirnih mjesta za osobe s invaliditetom i 4 mjesta rezervirana za punionice za električna vozila.
Investitor izgradnje garaže je gradska tvrtka Opatija 21, a sredstva su osigurana kreditom HABOR-a u iznosu od 4,9 milijuna eura sa povoljnom kamatom od 1,79% uz jamstvo grada Opatije. Rok za završetak radova je 14 mjeseci. S time da je također u ugovoru predviđeno i moratorij za gradnju, a to je znači od 15.6. do 1.9. Konkretno znači u 12 mjeseci efektivno bi se ova garaža trebala izgraditi. Osim ove ključne investicije, na području grada Opatije radi se još nekoliko parkirališta otvorenog tipa. Doduše jedno manje parkiralište kod hotela Adriatic, gdje ćemo isto riješiti taj gorući problem lokalnog stanovništva tog dijela, kao i napokon, nakon 10 godina, uspjeli smo riješiti imovinsko-pravnu dokumentaciju i riješit ćemo isto do kraja mandata, u ovoj godini započeti, parkiralište kod groblja, 60 parkirnih mjesta. Ipak niti to u vršnim ljetnim mjesecima neće biti dovoljno, upozorava Kirigin i najavljuje nove radove. Oslobađamo te neke površine koje možemo pretvoriti u parking za građane, kao i garažu Črnikovica koju isto projektiramo i radimo na njoj da se i ona desi u jednoj budućnosti gdje ćemo riješiti problem parkiranja u Volovskom. Zbog izvođenja radova na garaži Gorovo za sav je promet do 1. lipnja zatvorena ulica Drage Žervea, te je uspostavljena nova regulacija prometa kako bi se omogućilo normalno kretanje stanara, srednjoškolaca i članova tenis kluba. Robotičari gimnazije Andrije Mohorovičić biti će jedini hrvatski predstavnici na prestižnom međunarodnom natjecanju First Robotics Competition koji će se u travnju održati u New Yorku. Znači, to je natjecanje koje se provodi po cijelom svijetu, najviše je zapravo u Americi, jer idejno kreće iz Amerike, znači to je First Robotic Competition. Natjecanje je to srednjoškolaca u dobi od 16 do 19 godina, gdje oni sami stvaraju svoje robote. Sve je krenulo s inicijativom bivšeg učenika Borne Masarija 2018. godine. Interes je od tada svake godine sve veći. Krenuli smo sa 7 učenika, sada smo već na 30 učenika unutar robotičkog tima. Naravno, ne mogu svi ići na natjecanje, onda izaberemo 3. i 4. razrede, tako da ipak oni neku svoju zaslugu kroz 4 godine kako se trude. Svake godine pred natjecateljima je novi zadatak kojeg robot mora uspješno izvršiti. Ovo je finalna izrada, znači njegov zadatak je da pokupi jedan oblik sa terena, te ga naknadno ispucava određene mete. Natjecanje se izvodi u 2 ekipe po 3 tima. I cilj nam je skupiti što više bodova i time se plasirati dalje na natjecanje. U samu izradu i pripremu robota uloženi su mnogi sati mukotrpnog rada, a ključ uspjeha se krije u kvalitetnoj adaptaciji i pravodobnoj improvizaciji. Mi baš super jer moramo koristiti našu kreativnu sposobnost i općenito naše znanje koje smo naučili sa YouTube-a ili tako bez veze na internetu. Čak nemamo toliko neku plansku gradnju, sastavimo neki početni plan i onda to razrađujemo i nekako puno trial and errora ima, odnosno pokušavanja, ako nešto ne radi, samo nastavljamo dalje, moramo to popraviti. Mnogima je ovo i odlična odskočna daska za ono čime se planiraju baviti u budućnosti. Htio bih studirati elektrotehniku, ovo je definitivno jedno mjesto koje me dodatno motivira više na rad učenju u tom području, na kraju krajeva bit ću spremni za fakultet gdje ću već imati nekakva predznanja i ovo je stvarno jako dobro mjesto za motivirati se učiti od različitih drugih kolega koji imaju jako puno iskustva. Ali isto tako je sjajna prilika da proputuju i vide svijet. U New Yorku, na Manhattanu tamo. Ja ne mogu uopće zamisliti koliko je to veliko, onako samo taj četvrt, to nešto može biti veliko kao Rijeka, kao nešto. A ovaj sjajan projekt težak oko 35 tisuća eura zapravo i ne bi bio moguć bez financijske podrške. Ministarstvo znanosti i obrazovanja potpomoglo ga je s 15 tisuća eura. Čitav taj projekt, a da nije nama županija izašla u susret i dala one inicijalna sredstva od 5 tisuća nešto eura, s kojim je plaćena kotizacija i dio robota. Naši učenici su vremenom pokušavali skupiti preko donacija raznoraznih firmi, privatnih osoba, javnih osoba. Tim mladih inovatora koji će predstavljati Hrvatsku se sastoji od učenika Karla Šimanića, Karla Smirčića, Tonija Kukeca, Teve Zile, Vanje Srdića, Borne Manestara, Erika Mikšića, Nike Ćosić, Lade Bilić i Petre Turčić. Želimo im puno uspjeha.
U Rijeci je po prvi put održan sajam obrazovanja World Education Fair. Ovdje se dakle predstavljaju strana sveučilišta, ljetni jezični kampovi, dakle za djecu gdje se uče strani jezici, ali dakle i privatne srednje škole u inozemstvu. Mladi su tako mogli upoznati predstavnike obrazovnih ustanova iz Nizozemske, Finske, Švicarske, Austrije, Belgije i SAD-a. Najpopularnije zemlje za studiranje u inozemstvu trenutačno dakle je Nizozemska, koja ima najbolji omjer recimo cijene i kvalitete bi to tako nazvali, a nakon toga dakle veliki hit ove godine je Belgija. Finska je jedna od zemalja koja do sada nije bila najpopularnija destinacija za naše studente, ali svakako teži probijanju na hrvatsko tržište. Finland has been quite new to Croatian market, so we've come here to recruit students to the Finnish education. So what we believe is that once we receive the first students from one country, then we would like to dig deeper into that country and bring more Croatians and why not build up a community for a, you know, positive contribution to the Finnish society. S druge strane, Austrija svake godine broji sve više hrvatskih studenata. I don't know exactly, but they are for sure between 10 and 20. Okay. It depends on the year. They are coming from Croatia, they are coming from Slovenia. Svake godine interes za studiranjem u inozemstvu je sve veći. To vidimo dakle u ovom riječkom području, dakle Rijeka i Pula, jedni su dakle od najvećih dijelova Hrvatske, dakle naši učenici idu studirati u inozemstvu, što mi je posebno drago, jer na taj način zapravo proširimo horizonte i naši studenti zapravo dobivaju priliku učiti nešto što, to je studirati nešto što možda ne mogu studirati u Hrvatskoj. Mladi imaju različite interese, no svakako su željni proširiti svoje horizonte i upoznati nove kulture. Da, možemo ostvariti budućnost neku bolju za razliku od fakulteta u Rijeci, u Hrvatskoj. Da. Želimo studirati vani jer u Hrvatskoj nije baš dobra ponuda, iskreno. Pa gledala sam se sad Nizozemsku jer me većinom zanima biologija, oni imaju najviše toga na engleskom. Nešto malo Italija, ali ovdje sad nema specifično. Pa razmišljam da studiramo inozemstvo, pa sam došla vidjeti kakve fakultete ima izvan Hrvatske i tako. Razmišljam nešto za ekonomiju, marketing i tako. Ponuda nikad nije bila primamljivija i dostupnija, a mladima ovakvi događaji otvaraju neka nova vrata u svijet obrazovanja. Izmjene i dopune prostornog plana izazvale su veliki interes građana Pazina. Gradonačelnica je potvrdila da će o izmjenama i dopunama prostornog plana provesti se javno savjetovanje i javna rasprava oko konačnog prijedloga, a prije toga bit će određeni rok za dostavu novih zahtjeva ili prijedloga. Međutim, nitko ne treba paničariti. Za sada smo napravili nekoliko stvari. Donijeli smo odluku na gradskom vijeću. Potom smo prijavili izradu e-plana na natječaj iz MPO-a za bespovratna sredstva i sad evo, to je zapravo preduvjet da bi raspisali javni poziv i ugovorili izmjene. Predradnje su također u tijeku. Pripremamo dokumentaciju dok čekamo dakle povratnu suglasnost, pripremamo dokumentaciju za poziv za izvođača, a obrađujemo i pristigle zahtjeve građana. Međutim, ti zahtjevi se mogu podnositi evo u ovom trenutku do najmanje kraja svibnja. Tako da nije žurba, nije panika, do kraja svibnja svakako, evo kogod je zainteresiran i želi neku izmjenu u prostornom planu, neka dakle se neka pošalje na odjel za prostorno planiranje i gradnju. Dakle, ono što mi moramo do kraja 2025. imati usvojene izmjene prostornog plana. Odgovarajući na novinarska pitanja, gradonačelnica je poručila da će se izmjenama prostornog plana predvidjeti i nekoliko novih lokacija za buduću poticanu stanogradnju. Podsjećamo, prvi POS-ovi stanovi u Pazinu će se graditi na gradskoj parceli koja se nalazi u Zagrebačkoj ulici kod skretanja za Foškiće.